Ova roda, zahvaljujući svojim munjevitim refleksima, izbjegla je da postane ručak. Pametna i brza ptica, uspjela je pobjeći šapama gladnog leoparda, koji se skrivao u dubokoj travi. Ovaj nevjerovatan klip snimljen je u safari parku Serengeti u Tanzaniji. Snimak kojeg je snimio par australijskih turista započinje sa rodom koja sretno luta u dubokoj travi. Samo nekoliko sekundi kasnije ptica skače i polijeće velikom brzinom, a ubrzo će postati jasno i zbog čega. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima, pa krenimo. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket.